I osim dakle problema koje ćemo rješavati, želimo razvijati i razvijati dodatne vrijednosti našim gradovima da bi kasnije to mogli ponuditi ne samo gradovima u Hrvatskoj, nego i cijeloj Europi i u svijetu. Izabrali smo tri teme koje nas povezuju na početku, to su teme društvenog stanovanja, digitalizacije i zelene tranzicije, a malo po malo ćemo se doticati ostalih tema, to su razne prepreke, imamo razvijanje ograđenih projekata i svih drugih tema koje poboljšavaju kvalitetu života naših građana. Ja se izuzetno veselim ovoj suradnji i siguran sam da će to biti plodonosna suradnja na dobrobit svih naših građana u budućnosti. U mjeseci bila dosta intenzivna u gradu Splitu, bilo čišćenje grada u ljetnim mjesecima naročito. I to je problem koji treba riješiti i on se neće riješiti samo jednom sitnom odlukom, nego treba sagledati cijeli sustav i treba naći jedan bolji balans suživota građana i proizvodnje, otpada i njegovog zbrinjavanja i efikasnog čišćenja grada. Mi znamo za taj problem, taj problem smo htjeli riješiti na drugi način. Nažalost, gradsko vijeće nije podržalo tu odluku, gradsko vijeće je donijelo jednu populističku mjeru da zatvori oči da taj problem ovaj problem ne riješi, a mi ćemo taj problem riješiti. Hrvatski stanova i tamo gdje smo pronašli nezakonitosti, tamo smo predložili prekid tih ugovora, to su bila četiri takva slučaja. Ono što je nama stalo je da se pravedno upravlja gradskom imovinom i da mi imamo jako puno socijalnih slučajeva koji nemaju svoje stanove i nije nam pravedno da netko ko nema pravo na stan ima stan, a neki socijalni slučajevi to nemaju. I mi ćemo dakle, uvesti reda u sve to kao što smo uveli reda i mnoge druge segmente života grada.